Jedna od najzanimljivijih stvari zapravo mi se čini u vašoj karijeri, a to u našim medijima je dosta nepoznato, jer jednostavno nas najviše zanima hrvatska reprezentacija, da ste zapravo bili treneri Bosne i Hercegovine i Irana. A Iran nije baš neozbiljna reprezentacija. Uostalom, vidjeli smo na zadnjem svjetskom prvenstvu, igrali su o Paris sa Španjolcima i Portugalcima, Maroko jako dobro, znači vrlo, vrlo ozbiljna reprezentacija s velikom povijesti i tak dalje. Apsolutno. Pa zapravo hoću pitati, gdje je bilo najteže raditi? Doma, gdje je možda i medijski pritisak, ili u Iranu, u stranoj kulturi, ili u Bosni, gdje je bilo najteže? Znaš, ja imam moje parametre, kako se to kaže, gdje mi je najbolje. Meni je najbolje bilo tamo gdje je lova najveća. Šta se kad se račkuju, rađu mater, iskreno ti kajem, najbolje mi je bilo u Kini, u Iranu. Zbog love? Naravno, zbog love. I kad me pitaš gdje mi je najbolje bilo, ma u Kini, čovječe Bože. U Kini, u Iranu. U Francuskoj. Ovdje sam radio za slavu. Ali ovo je moja domovina. Ja sam veliki patriota. I imao sam privilegiju da taj patriotizam manifestiram, komuniciram igračima tu privilegiju. Da smo mi toliko privilegirani da možemo ovaj napaćeni narod razveseliti ili im tužni napraviti. I sad nećeš giniti, jel danas? Oni tamo ginu na bojištu. Na bojištu. No. A ovo je isto bojište. Samo viteško. Viteško, sine moje, nema da te rani i da te pogodi smrtno. Tako da su moji igrači ginili, ja sam jako ponosan na njih. I svaki put kad se sretnemo, a sretnemo se, to je evidentno izljev jedne ljubavi recipročne. A u Bosni? Tamo isto vjerojatno nije bila neka lova. Kako je tamo bilo raditi? Bila je veća lova. Veća lova, Ali sigurno manja nego u Kini. I to puno manja. Pa ćeš to mjeriti. Znači, meni u Kini kaže dođete, čeka vas 800.000 dolara samo što dođete. Da. Pa jedan put, pa drugi put. To jer u Bosni je još uvijek taj i politički kompleksna situacija. Ali bilo je dobro, bilo je dobro. Opet Portugal, znaš, opet je opet kupio. Portugal. Sve kupuju. Sve. I igrača i sve. Da.